Polaganjem kamena temeljca na lokaciji kod Vage u Opatiji započela je gradnja 48 stanova POS-a, čiji je završetak planiran u roku od 16 mjeseci. U uredu gradonačelnika opatijski gradonačelnik Ivo Dujmić i direktor APN-a Grga Ivezić potpisali su povelju o polaganju kamena temeljca za gradnju stanova POS-a u Opatiji. I grad danas potpisuje kupnju tih stanova, mi kupujemo onaj dio koji ja kao gradonačelnik sam ovlašten da potpišem danas, a ono što prelazi vrijednost mojih ovlaštenja, to ide sada na prvu sjednicu gradskog vijeća. Evo, dijelimo zadovoljstvo da smo nakon niza aktivnosti koje smo zajednički do sada odradili došli do ove točke kada danas evo potpisujemo povelju i otpočinjemo izgradnju nove građevine svih ovih stanova za sve stanovnike grada Opatije koji su se našli na listi reda prvenstva. Pa evo, predlažem, ako se slažete, da priđemo potpisu naše povelje. Gradonačelnik Opatije Ivo Dujmić naglasio je da su Opatici dugo čekali ovaj dan i konačno polaganjem kamena temeljca započinje i njihova gradnja. Riječ je o ukupno 48 stanova koji će biti smješteni u tri objekta s garažom, pa je gradonačelnik Dujmić spomenuo i kako je početak gradnje ovih stanova i svojevrstan božićni poklon budućim stanarima. Grad Opatija otkupit će 38 POS-ovih stanova za potrebe davanja stanova u najam osobama s gradske liste reda prvenstva za davanje stanova u najam, dok je preostalih 10 stanova namijenjeno za kupnju kandidatima s POS-ove liste. Znači, kao što smo izvijestili, ovdje ćemo graditi građevinu koja će biti 48 stanova. Od njih 38 stanova će kupiti grad za potrebe najma, a 10 stanova će kupiti kandidati sa liste reda prvenstva. Grad Opatija prilikom otkupa stanova platit će umanjeni iznos koji iznosi oko 2 milijuna eura. Iznos umanjuje za svoja ulaganja koja se odnose na vrijednost zemljišta i vrijednost infrastrukture koju će izgraditi.